Dobar dan, lijep pozdrav. Ja sam Snježana i medicinska sestra. I tu sam da vam objasnim kako spriječiti širenje COVID-19 i kako dobiti besplatan test za COVID-19. Objašnjam vam pravo internacionalnim putovanjima u Irsku i novim mjerama vladine restrikcija koja dolaze na snagu 20. srpnja. Slučajevi COVID-19 do sada su jako niski u Irskoj, iako je prošli nekoliko tjedana došlo do povećanja, stoga je vlada odlučila još ne otvara noćne klubove i kafiće. Ne možete imati više od 10 posjetilaca u svome domu, zato jer se COVID-19 širi ubrzano u zatvorenim prostorima. Vlada preporučuje izbjegavanje internacionalnih putovanja, osim ako nisu jako bitni, godišnji odmori se ne smatraju jako bitni putovanjima. Ako dolazite u Irsku iz većine zemalja, morate biti 14 dana izolaciji, to znači bez odlaska na posao, bez odlaska u trgovinu, bez odlaska u posjet prijateljima, bez obzira da li se osjećate dobro ili ne. Ljudi koji ne poštuju ta pravila mogu dobiti kaznu od 2.500 € ili 6 mjeseci zatvora. Zelena lista zemalja sa malim postotkom COVID-19 sa istim postotkom kao Irska je sastavljena od vlade Irske i oni koji dolaze iz tih zemalja ne moraju ići u izolaciju. Irska se drži jako dobro, ali da bismo smanjili i da ne bi došlo povećanje COVID-19, moramo nastaviti raditi zajedno na tome da zadržimo postotak COVID-19 niski, da bismo mogli otvoriti biznise, da bismo mogli poslati da djeca idu u školu, da možemo izbjeći bolesti i smrt. Zato vas molim, izbjegavajte guže u zatvorenim prostorima, držite 2 metra razmaka između ljudi. Po zakonu morate nositi masku u javnom prijevozu i trgovinama. Molim vas, ako osjetite neke od simptoma, kao što su gubitak osjeta i okusa, grlobolja, povišena temperatura, javite se odmah svom doktoru i zatražite besplatan test na COVID-19. Testiranje bezbolno, brzo, također i besplatno. Rezultat za dan 2, ako se osjećate dobro, možete se vratiti na posao u roku 48 sati. Ako se morate izolirati, imate pravo na 350 € naknade tjedno od vlade Irske. Također vam savjetujem da snimite COVID-19 tracker app. Pomoću njega možemo zaštititi jedne druge i možemo smanjiti širenje COVID-19 u Irskoj. Obavještava vas ako ste u bliskom kontaktu sa osobom koja je zaražena COVID-19, besplatan je, možete snimiti skoro sve mobilne uređaje. Hvala vam što ste ovo gledali, molim vas, pratite nas i dalje i širite ovaj video sa svim ljudima koji govore hrvatski jezik. Doviđenja!